Dobro jutro još jednom. Danas, dakle, kao što ste i rekli, sajam inovacija Arka počinje upravo ovdje, traje sve do subote. Sa mnom je tajnik udruge hrvatskih inovatora, gospodin Vojislav Verušević. Dobro jutro. Dobro jutro. Puno će onih biti danas koji će donijeti svoje inovacije, svoje ideje. Mudre glavice smislile da su puno toga. Gdje su hrvatski inovatori danas? Gdje su u svijetu? Pa ovog trenutka ne možemo biti previše zadovoljni sa stanjem inovatorstva u Hrvatskoj, no međutim dolaze bolja vremena. Evo, jučer je održana konferencija inovacijama do konkurentnosti na kojim smo čuli zapravo hrabrujuće vijesti. Žurno se radi nacionalna inovacijska strategija u kojem zapravo će biti puno kvalitetnije statuirani inovatori nego što je to bilo do sada. Koliko je inovatora u Hrvatskoj? Pa naša je procjena da u našem sustavu je 1500 organiziranih inovatora, no međutim sigurno da ih je puno više, pogotovo u tvrtkama, poduzetničkim institucijama, obrtničkim institucijama i mislim da zapravo taj potencijal je sjajan, samo ga treba staviti u funkciju. Osim hrvatskih inovatora, danas na Arci, ovaj sajam traje sve do subote, ima i gosti inozemstva i to puno njih. Imamo 10 država sudionica i moramo naglasiti da sve ono što će oni predstaviti na ovogodišnjoj Arci su sjajni projekti koji pretežno dolaze iz akademske zajednice. I upravo je puno stvari koje se mogu primijeniti u svakodnevnom životu, ali tako? Pa evo, više od 200 inovacija će biti promovirano, ali slobodno, prema nekim slobodnim procjenama stručnih ljudi, 30% ovoga što će biti ovdje izloženo već sutra može postati konkurentan proizvod na međunarodnom, ali domaćem tržištu. Hvala vam lijepa. Evo jednog od inovatora danas ovdje s nama, mladi srednjoškolac Matej Nogić. Matej, dobro jutro. Dobro jutro. Izmislio je nešto što bi Robertu dobro došlo kada se ustaje ujutro. Evo ispred nas je jedna inovacija i to interesantna. Matej, kako si došao na ideju smisliti ovaj tepih budilicu? Pa imao sam i sam problema sa ranim ustajanjem. Stanemo na nju i budilica prestane raditi. Da. I na taj način osoba je primorena ustati iz kreveta. Ti to iz vlastitog iskustva nisi se mogao ustati i onda si smislio nešto da baš moraš ustati i izaći iz kreveta, stati nogom. Ona me natjera da baš ustanem i tako se više ne vraćam u krevet. Koliko je bilo teško napraviti ovako nešto? Pa, prilično. Prilično teško? Da. Koliko dijelova ima unutra? Pa oko 100-tinjak. 100-tinjak dijelova i rade? I rade, svi rade. Znači sad više nemaš problema s ustajanjem? Nemam. Hvala ti, Matej. Idemo sada do profesora Stečeva s Tehničke škole u Sisku. Dobro vam jutro. Dobro jutro svima. Iza nas je električni automobil. Vjerovali ili ne, dragi moji gledatelji, Karmela, Roberte, ovaj automobil u Tehničkoj školi u Sisku ide u serijsku proizvodnju. Je li to točno? Pa to je jedna najava. Znači mi smo kao škola, znači Tehnička škola Sisak odlučili da ćemo kroz ovih par godina, znači godinu, dvije, tri, pokušati u okviru nastave dizajnirati jedan automobil i možda ćemo ga početi, odnosno napravit ćemo i jedan model, a sad da li će to ići u serijsku proizvodnju ili da li će to biti tako nešto ozbiljno, to će pokazati vrijeme i kako će sve skupa to učenici napraviti, jer je u biti cilj da to učenici naprave kompletno. Pa sad vidjet ćemo dokle ćemo doći na kraju krajeva. Ne samo automobil u koje ćete dakle proizvoditi, puno je tehnikalija i inovacija koje se smišljaju u vašoj školi. Jedna je ovaj solarni automobil koji ste već puno puta izložili u Hrvatskoj, ali svaka čast, evo čestitam. Hvala lijepo. Tehnička škola Sisak već duži niz godina njeguje taj oblik rada s učenicima i to je daje uvijek dobre rezultate i učenici su vrlo zadovoljni takvim pristupom, jer to je povezano s nastavom, novim oblicima učenja kroz inovacije i kroz motiviranje učenika u tom smislu. Nastavite tako i dalje. Hvala vam lijepa uz brojne inovacije. Ovdje poziv svima još jednom. Dođite u NSB, u Nacionalnu sveučilišnu biblioteku sve do subote i pogledajte dakle, inovacije ne samo hrvatskih inovatora, nego i inovatora iz 10 europskih zemalja. Toliko od nas za sada.